Uz povratak titule prvakinja Hrvatske, Osječanke su igrale jako dobro u kvalifikacijama Lige prvaka i skoro se plasirale među 16 najboljih ekipa, svladavši jedan ugledan klub kao Anderlecht. Bijeloplave su polusezonu završile i kao jesenske prvakinje s istim brojem bodova kao Split i Dinamo i između te tri ekipe prvi put će se voditi ravnopravna bitka za naslov prvaka Hrvatske. Nakon dvije godine smo opet prvakinje bile, igrali smo tu Ligu prvaka, mislim da je svima u klubu falilo. Tako neko natjecanje i pokušali smo to da osvojimo prvenstveno prvenstvo pa da u Ligi prvaka pokažemo što više znamo. Mislim da smo čak i pokazali možda po meni dosta dobru igru. Mislim, bilo je prostora baš za napredak. A evo, kao što kažete, jesenski prvaci. Prvenstveno izgubili smo od Splita prvu utakmicu 4-0. Tu nam je neku ruku pomogao Dinamo što je pobjedio njih 1-0. Tako da sad nas tri kluba imamo s istu gol razliku, isti broj bodova, a gol razlika mi imamo najbolje. Osim velikog terena, Osječanke su prošle godine na prvom službenom futsal prvenstvu postale prvakinje Hrvatske i kao takve trebale predstavljati Hrvatsku na svjetskom prvenstvu u Španjolskoj, no zbog problema s koronavirusom odgođeno je to dvoransko prvenstvo i vani i u Hrvatskoj. Nažalost, desilo se da nam se uvukla korona u naše redove. Tamo dan prije putovanja na testiranju, nažalost niko nije mogao ići u Španjolsku da predstavimo isto Hrvatsku, grad Osijek, naš klub, da predstavimo u najboljem svjetlu, mislim da bi tamo imali šta pokazati. Odustali smo i od natjecanja, futsal natjecanja, futsal lige, tj. Prve malo nogometne lige, da se ne bi desila još možda neka korona, neke ozljede i to je to. Osječanke su neočekivano ostale i bez prvog trenera Igora Budiše, koji je dobio odličnu ponudu iz Katra, pa će se svakako tražiti novi trener za proljetni dio sezone. Utrka za titulom bit će veća nego ranije, jer čak tri kluba su na samom vrhu. Smatram da će ovo stvarno ove godine, evo, desilo se, svi imamo isti broj bodova. Mi pobjedimo Dinama, Dinamo pobjedi Splita, Split dobije nas, tako da mi moramo ući u drugi dio sezone samo s jednim ciljem, da osvojimo duplu krunu. Za nogometašice slijedi stanka do ožujka kada se nastavlja prvenstvo prve lige s usretima 10. kola, ali već u prvoj polovici siječnja do početka nove prozivke igračice zdrave trebale bi saznati ime novog trenera.